Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča. Bolnička prijateljica podsjetila me na roditelje. U bolnici sam ja upoznala Mariju, a ona igrom slučaja živi u Labinu, mom rodnom mjestu. Majka je u Labinu godinu dana radila kao učiteljica u selu Marići, a otac je godinu dana radio u rudniku Raša. Kada su se vjenčali, moj otac je najprije završio druga 4 razreda osnovne škole, zatim srednju školu, pa 2 fakulteta, te se potom zaposlio u vojsci kao psiholog, a majka je ostala učiteljica. Sada su oboje od mojih roditelja u mirovini i prisjećaju se nekadašnjih dana. Oca na radu rudniku podsjećaju izvađen zdravi zub umjesto pokvarenog i nesreća koja se dogodila njegovog prvog radnog dana. Njegov radni kolega je mahnuo rukom da se riješi štakora koji mu je skočio na rame kada su projurila kolica u punoj brzini pa je on ostao bez ruke. A majka se sjeća da su još godinu dana od prestanka rada oca u rudniku njegove plahte bile crne. Svakako bih ja jedanput u životu htjela, a još nisam, otići u moje rodno mjesto Labin. Možda me tamo sačeka moja nova prijateljica Marija. Do sljedećeg susreta. Bog!